Hvala Nisus Marija, nastavljamo ciklus tema iz knjige Rafa Martina Ispunjenje svake želje i danas ćemo se baviti temom dubljeg čišćenja. To je ujedno i zadnja tema u etapi prosvjetljenja koja nam je preostala do sljedeće faze, a to je faza, odnosno etapa sjedinjenja ono što je sama riječ dublje čišćenje govori jest da to više nije nekakvo površinsko čičenje, nego ono sada seže u dubinu, u srž našega bića. A odnosi se na naš duh. Ukratko, to je nešto što je nevidljivo. Na van se ispoljava u trenucima i možemo ga usporediti možda sa dvije slike. Prva slika je Santa leda. Santa leda na površini je vrlo mala, a u dubinama je nešto veliko. I ona izvire ta mala Santa Leda iz te, iz te dubine, iz tog velikog masivnog dijela. Druga slika je šumski krajolik na kojem imamo različita stabla, grančice, lišće. Kada želimo počistiti to, to je ono površinsko čišćenje, znači čistimo grančice, čistimo lišće, sjećamo stabla. Ali, da bismo zahvatili cijelokupno to sve, kada bismo htjeli to cjelokupno čistiti, moramo sagrebati ispod površine. Moramo izvajati ono korjenje koje je ispod ono što se ukorijenilo i što je ostalo i što stvara problem našem biću to je dobro u prethodnim predavanjima u prethodnim temama istaknuo sveti ivan e, od križa kada je sticao da je zamamnost osjetilnih požuda toliko jaka i toliko ukorijenjena u našoj naravi da napore da ih se odreknemo samim po sebi neće biti poslije uspješni. Mora nas ražariti nešto što nas prilači jače od njih, jedna ljača ljubav. I ta jača ljubav, to je ljubav zaručnika. To je Božja ljubav. I zbog toga u ovoj temi ćemo se susati sa jednim potpuno novim pojmom, a taj novi pojam je pasivna tamna noć duha. To je pojam u kojem mi nemamo nikakvog utjećaja. To je pojam gdje Bog ulazi u srž, u dubinu našeg bića i riječi nas. No prije toga, htio bih istaknuti Psalm 139, dio Psalma gdje psalmist govori koji je na tragu tog dubljeg čišćenja i kaže, pronikni me svega Bože, srce mi upoznaj, iskušaj me i upoznaj misli moje, pogledaj ne idem li putem pogubnim i povedi me putem vječnim. Znači sam psalmist je tu govorio o tom dubljem, dubljem čišćenju. zašto nam je potrebno to dublje čišćenje zato što u koljenima našeg duha postoje grijesi koji nas stišću koji nas pritišću i iz tih grijeha na površinu izbija nešto što je loše kroz ovo predavanje proći ćemo kroz sedam glavnih grijeha koji mogu utjecati možda svi možda pojedini na, naše, na to naše stanje, stanje duha. Pa krenimo. Oholost. Kada kažemo oholost, mislimo na uzdizanje sebe u vlastitim očima ili u očima drugih. Koja je razlika između duhovne oholosti i oholosti? Vrlo mala. Oni se prožimlju, oni su isprepleteni. Jer kada smo, ajmo reći, sanirali tu oholost, kada želimo sebe staknuti vlastitim očima ili očima drugih, dolazimo na nekakav put savršenstva. Ili mi mislimo da smo na putu savršenstva, ali smo jako daleko od toga puta. Zašto? Zato što taj put savršenosti i taj put savršenstva kojim idemo može skrivati duboku oholost. U kojem smislu? Najbolje nam to upisuje Svet Ivan od križa, kad kaže ovako često se tijeskom utječu bogu da ih oslobodi od njihovih pomanjkanja i nesavršenosti ali više zato da bi bili mirni bez dosada od njih nego li radi ljubavi božje a ne razmišljaju da bi kad bi im gospodin ispunio želju postali oholi nego ikad glavna značajka ovdje i glavna točka je orijentiranost na same sebe I to, sem, i to ne samo na oholosti nego i na svim ovim grijesima koje ćemo spomenuti moramo paziti da nismo orijentirani sami na sebe i da ne tražimo ono što nas zadovoljava da zadovoljavamo nekakvu svoju duhovnu potrebu nego ono što gospodin želi od nas da ispunjavamo Božji plan za nas. Gdje možemo vidjeti oholost u Bibliji? Najbolji primjer je možda Sveti Jakov, koji u svojoj poslanici govori molite, a ne dobivate, jer rđava molite da u svojim nasadama potrošite. Ili Sveti Pavao u drugoj Korinčanima, kada kaže da zbog objava u njemu je sa Božim dopuštenjem sotonin trn koji ga muči. I Sveti Pavo kaže da je on molio gospodina i tri puta da ga oslobodi toga, ali gospodin to ne želi učiniti. Zašto? Zato što nije dobar. Ne, nego upravo zato što gospodin pokazuje da se brine više za naš karakter nego što to mi sami radimo. I baš zato Sveti Ivan od križa kaže a ne razmišljaju da bi kad bi im gospodin ispunio želju postali oholi nego ikad. I sa tim trnom, u ovom slučaju palovim trnom, gospodin nas drži u poniznosti. još neke začeke duhovne oholosti su naša želja da impresioniramo ispovjednika na primjer rješavamo se nekog grijeha ustrajemo baš e, u rješavanju tog grijeha ne radi i božje nego kako bismo se mogli pohvaliti ispovjedniku možda i našim prijateljima da smo se mi toga grijeha riješili da mi taj grijeh nemamo odmah zatim na to se veže osuđivanje drugih u srcu, jer nisu pobožni kao mi. Znači, ja se to grijeha riješio, evo vidiš kakav si ti, ti, si, ti se još uvijek mućeš time, ti si ovakav, ti si onakav, nisi kao ja. I tu Isus isto govori u evanđelju kada uspoređuje molitvu farizejevu i molitvu carinika. Gdje farizej zahvaljuje gospodinu što nije kao ovaj carinik, odnosno nabrajamo što on sve radi za njega, a carinik samo moli za Božje milosrđe. Zna da je griješan i moli Božju milost. Farizej je orijentiran sam na sebe, carinik je orijentiran na Boga. Zatim imamo tu neko natjecanje da nadmašimo nekakve duhovne zapreke koje nas muče opet da izazovemo hvalu. Zadnja stvar kod ove oholosti je ohola samovolja. I Sveti Bernard ukazuje da ohola samovolja može biti dubroko isprepletena sa svim mogućim vrstama duhovnih praksa. Što više, on nastavlja. Uspodno, knjizi iz proroka Izaije kaže ako se u mojemu postu nalazi moja volja, zaročniku takav post nije prihvatljiv i mojemu se post ne mili, jer nema ljiljanski miris posluha, nego smrad poroka vlastite volje. To mislim ne samo o postu, nego i o šutnji, o bijenju, o molitvi, o čitanju, o ručnom radu, ukratko o svemu što čovjek izvršava, u čemu se nalazi vlastita volja a ne posluhu svojem učitelju. Veliko je zlo vlastita volja zbog koje ti tvoja dobra djela nisu na dobro. Sveti Bernard kaže da onda i dobra djela nama nisu na dobro. Sljedeći grijeh koji se može naći u korijenu našeg bića to je grijeh pohlepe, odnosno lakomosti. Kada kažem na pohlepu ili lakomost, tu mislimo na želju za posjedovanjem stvari koje nam ne pripadaju ili posjedovanje nečega u većoj mjeri od onoga što imamo, znači nekakva, nekakav neumjereni stupanj. Isto tako se možemo usredotočiti i na duhovna dobra. U kojem smislu? Neki od nas se vole duhovno napajati kroz različitu vrstu glazbe, kroz različite nagovore, kroz traženja učestalog traženja savjeta, kroz čitanje određenih knjiga. I u tome traže utjehu. Kada, nakon proteka dosta vremena, kad se opet nađemo u situaciji da gledamo samo na zadovoljavanje svojih potreba, a da namislimo o Bogu, Bog kako bi se reklo, zatvara slavinu, voda prestaje teći, dolazi do suhoće. I u tom trenutku mi, znači kad više nemamo utjehu, postanemo mrzovoljni, zlovoljni, nezadovoljni. A to je baš u suprotnosti ono što Isus kaže u Matejom evanđelju, kad kaže, blago siromasima duho, njihovo je kraljevstvo nebesko. imamo još jednu krajnost ovdje a to je opterećivanje dragocjenim krunicama, slikama, relikvijama i ostalim nadružim predmetima. Same po sebi one nisu loše. One nas moraju dovesti, one moraju biti sredstvo koje će nas dovesti do Boga. Ali mnogi ljudi stavljaju njih na prvo mjesto odnosno kite se njima ko kako se djeca kite igračkama. Evo, krunica mi je za ovo, ova krunica mi je za ono. E, ne mogu moliti na ovoj krunici, treba mi ova desetica i tako dalje. I sve to dovodi do posesivnosti. A kaže Sveti Bernard za posesivnost, da posesivnost u stvari uzrokuje gubitak Božjih darova. On ističe da ovdje ne okrivljujemo dar, nego njegovu upot, uporabu. Još nas tu govori, na posljedku, ako si zapazio, za Sotonu je rečeno da je izgubio mudrost ne zbog ljepote, nego zbog svoje gizdavosti. Da što je duša ili anđeo bez mudrosti, ako ne gruba i bezoblična tvar? Po njoj je on bio ne samo oblikovan, nego je bio i lijep. Ali to ju je izgubio kad ju je prisvoja kao svoju i tako u njegovoj ljepoti nije ostalo drugo, nego da u svojoj mudrosti je izgubio mudrost. I tu je u pitanju to svojatanje, ta posesivnost, to prisvajanje sebi nečega. I sveti tu postavlja pitanje što na svijetu može biti izgubljeno? Ali daje dobar odgovor: da ništa nije izgubljeno nego ono što je daleko od Boga. Sljedeći grijeh s, ćemo, s kojim ćemo se suočiti ovdje jest požuda odnosno bludnost kada mislimo o požudi govorimo mislimo o porivu za zadovoljenje seksualnih želja tako da se krži, krši božja namjera kad govorimo o e, vezi između duhovnog i osjetilnog dijela te e, požude od bludnosti ona je vrlo bliska zašto zato što u nekim situacijama radost i milina u duhovnom može kod nas izadati tu osjetilnu aktivnost. Znači može se ispoljiti na van. To se najčešće događa kod nekakvih duhovnih vježbi, zatim pristupanja sakramentu, ispovedi, pričesti, kada doživljavamo ekstazu, Znači može poprimiti i tu uh, osjetilna, ta osjetilna aktivnost kod nas može biti pojačana. Kako se to suzbija? Znači to se suzbija kada uh, duhovno nadvlada, odnosno prevlada nad osjetilnim. No i onda se ta uh, snažna seksualna napast može neočekivano pojaviti uh, čak i u višim stupnjevima sjedinjenja s Bogom. Mm tu moramo paziti i na đavlovu e, zamku jer đavo znade da se može okoristiti našim strahom i smetenošću pred, e, pred požudim napastima u svetim trenucima te nas napastuje da odustanemo od molitve znači na taj način samo zato što nas je strah ući u dublju molitvu Strah nas je zato što mislimo da ćemo imati nekakve seksualne nagone. Mi ne želimo ući. I to moramo razlučiti da je to džalova napast. Isto tako, može se pojaviti nekakva u odnosu između dvije osobe može se pojaviti nekakva privrženost. Ona u, na prvu ne mora biti nekakva e, seksualna želja ni kod jednog ni kod drugog, ali se može pojaviti ta privrženost. I tu Sveti ivan Križa i Sveta Katarina Sijenska ukazuju da nam je e, netko privlačan, može biti vođeno više poštom nego duhom. A naravno, ne mora biti. Kako ćemo to razaznati? Tako da kod sjećanja na tu naklonost prema toj osobi, da nam ako nam raste misao na, na, na ljubav prema bogu onda je to vođeno duhom božjim ako nam misao na ljubav božju ne raste a raste nam grižnja savjesti e onda je to vođeno požudom volio bih staknuti tu još primjer biblijski primjer svetokilije koji je trebao dočekati gospodina, a prije toga je imao ajmo tako reći tri kušnje. Gospodin, to jest prvo je bio jaki vihor, ali gospodin nije bio u tom vihoru. Nakon toga je bio jak potres, ali gospodin ito tako nije bio u tom potresu. Nakon potresa došao je oganj, ali gospodin nije bio ni u ognju. Na posljedku došao je lagani povjetarac i u njemu je došao gospodin. Ili ga je prepoznao. Tako i mi, kad želimo stupiti ili kad želimo razaznati radili se ovdje o požudi ili o čistom Božjem navođenju, trebamo dobro stati, razmisliti, pomoliti se i biti strpljivi. Sljedeći grijeh s kojim ćemo se ovdje suočiti jest srditost. Kad kažem srditost, tu mislim na situacije poput one kad izgubimo živce u prometu ili kad netko učini nešto što nas izrazito vrijeđa. Duhovna srditost ima, ajmo reći tako, dvije kategorije. Prva kategorija je srditost zbog grijeha ili slabosti drugih. Mi se srdimo na druge, zato što oni griješe, zato što smo mi takozvani zaštitnici i branitelji kreposti. Ali to je u suprotnosti sa duhovnom krotkošću. Bog zna mjesto, Bog zna vrijeme kad će nekoga osloboditi od nečega. Naravno, mi moramo kao, kao dobri pratitelji u ljubavi opominjati te osobe da ne griješe ali nikako se ne srediti na njih zbog njihovih grijeha nego vidjeti koji je korijenti grijeha i pokušati ovaj, sa njima to lagano rješavati dok naravno bog ne preuzme i on ga očisti od tih grijeha drugo je nestrpljiva ljutnja usmjerena prema samome sebi mi smo srditi na sami sebe zato što se dugo borimo sa nekim grijehom i ne možemo to podnijeti. To govorimo bez ponisnosti. Opet smo orijentirani na sebe kako bismo zadovoljili svoje duhovne potrebe. Naša duhovna potreba je očistit se. naravno da je. Ali ne radi ljubavi Božje, nego radi samih sebe, jel? radi samih nas. E, zbog toga, mnogi si postavljaju ljestvice visoko, ali naravno onda i padaju još niže e, tu je važno za reći da nismo usmjereni na božje milosrđe nego smo usmjereni na svoje snage evo mi želimo sada izmoliti devetnicu za ovo želimo izmoliti tridesetnicu za ono i naravno znači tu do izražaja mi dajemo našo, našo, našu snagu kao u prvom planu a ne božju milost koja zaista nas može toga osloboditi. E, postoji znači, to, ta nestrpljiva srditost na same sebe jedna krajnost, dok druga krajnost je, e, druga krajnost je e, odveć strpljivost, odnosno, e, ajmo reći da čekamo da nas gospodin oslobodi i dosta smo ležerni u tome, nećemo ništa raditi, Će, govorimo kao, da, sve u svoje vrijeme, Bog će se promijeniti za to i ništa ne poduzimamo. No, Bog ne želi vidjeti e, kod nas toliko ustrpljenja, nego želi da se, da se pokrenemo. E, zadržati sve ovo u skladnom odnosu i ravnoteži nije mali izazov i za ovo isto treba tako puno strpljenja, puno molitve i odricanja sljedeći grijeh je neumjerenost odnosno nezasitnost kad govorimo o neumjernosti tu mislimo na pretjerano konzumiranje hrane ili pića odnosno neurednu sklonost zadovoljavanju nečega što je opravdano to je naš apetit što se tiče duhovne nezasitnosti tu možemo odmah uočiti da tu provodimo vježbe pobožnosti koje su nam draže umjesto oni koji su na najkorisnije, odnosno oni koje su u najvećem skladu s našim životnim staležom. E, to se odnosi i na post, i na molitvu, i na duhovno štivo, i na određene službe. I za svega toga stoji skrivena motivacija i naša želja za duhovnim zadovoljenjem, a ne želja da se uskladimo sa Božjom voljom. Šta trebamo učiniti? trebamo učiti biti vođen duhom Božim, a ne od vlastiti protiva. I to nam mora biti glavna vodilja na ovom, na ovom duhovnom putovanju. Sveti Ivan od Križa ističe za ovu duhovnu neumjerenost, nezasitnost. Zbog iste neumjerenosti vrše ispojed bilo kako, samo da se pričeste, više želeći da se hrane, nego li da to čine savršeno i čistim srcem. Ja vidite, opet, opet smo mi na prvom mjestu. Takvima je, kad se pričešćuju, sve nastojanje u tom da pribave kakav osjećaj ugodnosti, više nego da se klanjanju i da ponizno hvale gospodina koji je u njima. Oni ne razumiju da je najmanja korist koja dolazi, od prve sakramenta ona koja spada na osjete dok je najveća ona nevidljiva korist milosti što se daje duhu kad počnemo tražiti nekakav osjećaj ili ispunjenje u svojim duhovnim aktivnostima a ne tražimo boga tu znamo da smo skrenuli sa puta znači više ne idemo ravnim, ravnom stazom nego idemo pogonom stažem znači više ne idemo na uski prolaz nego idemo na široki tamo gdje svi idu bog se tu zna uključiti i sa svojom velikom mudrošću i s ljubavlju povlači osjećaj uzbuđenja koje smo osjećali na početku ili do tog trenutka i dolazimo do suhoće zašto zato da bismo bili zreli, čišći i dublji u vjeri. Zavist. Kad govorimo o, i mislimo o zavisti, mislimo na zavist prema nečemu, autu ili kući, dobrom izgledu, poslu, načinu života i tako dalje. Duhovna zavist u kratkim crtama je sve ono što je u suprotnosti značekama ljubavi. Iz poslanice korinćanima prve poslanice Korinčanima, 13. poglavlja. Gdje nam Sveti Pavo govori o hvalospjevu ljubavi i kakva ona jest. Ukratko, ljubav je strpljiva, ljubav je dobrostiva, ljubav ne zavidi, ne hvasta se, ne oholi se, nije nepristojna, ne traži svoje, ne razdražuje se, zaboravlja i prašta zlo, ne raduje se nepravdi, a raduje se istini. Sve ispričava, sve vjeruje, sve mu se nada, sve podnosi. Ljubav nigda ne prestaje. Znači, to je ta ljubav koju mi moramo stremiti, a sve ono što je u suprotnosti s tom ljubavljivu je duhovna zavist. Ljenost, kad govorimo o ljenosti, mislimo na problem u obavljanju poslova i projekata, u obitelji ili na poslu. Duhovna ljenost bi bilo kada mi kušamo nešto što je duhovno, stjećamo to duhovno zadovoljstvo, ali kad više ne nalazimo užitak u tome, dosađuje nam. Znači, u tome se dosađujemo. Sveti Bernard kaže, zato se često dogodi da ne vjeruju da je volja Božja ono što se ne slaže s njihovim željama. Naprotiv, kad su oni zadovoljni, misle da je Bog zadovoljan, prosuđujući Boga po sebi. A ne obratno. A to je posve protivno onom što je sam Krist u evanđelju poučavao. Sa ovom duhovnom ljenošću Završili smo kratki presjek tih glavnih grijeha koje, koji se mogu nalaziti u našoj, u našoj nutrini, odnosno u, u, u našim korijenima u korjenu našeg duha. Naravno, postoji još niz grijeha koji utječu. Danas ih nećemo spomenuti, ali moramo napomenuti da ne pate svih od istih problema i u istom stupnju, odnosno nekih imaju više, nekih imaju, nekih imaju manje. Važno je za reći ono što kaže Sveti Bernard, da svi ti grijesi koji smo, koje smo i u ranim e, poglavljima e, istaknuli, zbog svi tih grijeha duša postaje osakačena, iskriljena, hroma, odnosno šepa. Važna značajka onog što smo već i napomenuli, ono što sam već napomenuo na početku jest da do sada čišćenje koje smo provodili se nazivalo aktivno čišćenje osjetila i duha. I to je ono čišćenje gdje su naši napori dosta potrebni. E sad ulazimo u novo područje, odnosno ulazimo u dublje čišljenje pasivnim čišćenjem tamne noći duha znači ulazimo u pasivno čišćenje duha gdje naši napori su potrebni ali nisu dovoljni i tu gospodin dolazi do izražaja u, u čemu je nekakva razlika između aktivne i pasivne noći u aktivnoj noći znači mi sudjelujemo i mi naši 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 porivi su potrebni, naši napori su potrebni da se to ostvari, dok u pasivnom to je čisto Božje djelovanje. Zašto početno ono čišćenje osjeta nije potpuno dok se ne očisti i ovaj dio korijenja? Zato što sve nesavršenosti i neurednosti osjednog dijela imaju svoju snagu u duhu gdje zle i dobre navike imaju svoje korijenje znači u duhu su i zle i dobre navike znači zle moramo iskorijeniti što je tu bitno za naglasiti duša se godinama može kretati u tom relativnom stabilnom stanju gdje imamo nekakve faze čišćenja a to su sve faze aktivnog čišćenja osjetila i to ništa nije stalno dok se ne zagrebe pod površinu to je jako dobro opisao sveti Ivan ovom rečenicom. Kada duša koju Bog hoće da povede naprijed, izađe iz suhoće i muka prvog čišćenja i prve noći osjeta, ne postavlja Božje veličanstvo odmah u noć duha, dapače, prođe obično mnogo vremena, pa i dugo godina u kojima se pošto je izašla iz stanja početnika, vježba u stanju naprednih. Ipak, treba znati da čičenje duše nije završeno, jer još nije očišćen glavni dio duh. Da bi bilo malo jasnije, možemo to staviti u sliku mrlje koja je na tkanini. Imamo dvije mrlje. Mrlja koja je starija, i koja je već duboko ukorjenjena u tkaninu i novija mrlja. Noviju mrlju vi možemo lako sanirati nekakvim e, deterđentom ili običnom vodom i laganim trljanjem, dok ovu dubinsku, ovu staru mrlju koja jest, ne možemo. Zato to nam trebaju neka nova sredstva. Treba nam perlice za rublje, treba nam e, pomekšivač, treba nam izbjeljivač, treba nam sredstva za pranje rublja. Tako je isto i sa nama. Znači, tu gospodin je to novo sredstvo. Gospodin je taj lijek koji će nam pomoći da se očistimo skroz, da očistimo to korijene, te zle, te zle navike koje su duboko u našem biću ukorijenjene. Nevolje, koje možemo trpjeti u tom dubljem čišćenju su trovrsne i one dolaze od strane svijeta, to su nekakve tjeskobe, klonilosti, strahovi, kušnje, dolaze od strane osjeta, to su napasti, suhoće, muke, i dolaze od strane duha, to su protištene, tama, potištenost, zapuštenost, različite napasti. Važno je napomenuti da ovo dublje čišljenje sa svim ovim nevoljama koje sam sada nabrojao nije stvar izbora. Ono je nužno. Ono se mora desiti. Jer sveci napominju ako se ne desi za ovog života desit će se u čistilištu. A znamo da su čistilište muke puno gore od ovih muka ovdje. Zato tu se ne postavlja pitanje ako napravimo nešto nego se postavlja pitanje kada. Znači, samo je pitanje vremena. Naravno, što se prije oslobodimo tog, iskrivljenja i osakačenja koje nas je zahvatalo, što je proizveo grijeh koji je bio duboko u našem biću, prije ćemo iskusiti potpuniju slobodu sinova i kćeri Božih. No, prije same kategorizacije e, tog dubljeg čišljenja, odnosno tog e, pas, te pasivne tamne noći duha, e, volio bih vam istaknuti Ivanovu analogiju gorućeg drveta. Znači, koji je to proces, koji je to način na koji Bog djeluje na nas kroz tu pasivnu tamnu noć duha. Sveti Ivan Križe kaže ovako. Kad materijalni oganj zahvati drvo, znači materijalni oganj to je Bog, zahvati drvo, drvo smo mi. Prije svega počinje ga sušiti, izvlačeći iz njega vlagu što je sadrži. Zatim ga pocrni i čini da ispušta iz sebe neugodan miris. I dok ga malo po malo suši, izvlači iz njega i oduzimlje mu sva neprijatna i tamna svojstva koja se protive ognju. To je ono što gospodin izvlači nas, iz dubine našeg bića, baš te zle navike, te grešne navike. To je taj negodan miris, to je ta vlaga o kojoj Ivan govori iz drveta. Konačno ga počinje grijati i izvana zapaljuje ga i pretvara ga u sebe, čineći ga tako lijepim kao što je samo oganj tek kad gospodin napravi taj zahvat, tek kad proživimo tu pasivnu, tamnu noć duha, možemo se sjediniti sa gospodinom. I tada postajemo kao taj ulj. Tada postajemo kao gospodin. I tada hodimo u slobodi. Slobodi koju nam je darovao gospodin. Sveti Bernard tu isto tako razlikuje. Znači isto ima tu analogiju sa vatrom. I isto to je ta vatra koja pročišćuje i on tu razlikuje vatru koja ide ispred boga ona razotkriva grijeh i ogoljuje sve ono što mora biti pročišćeno i vatru koja jest bog znači ona koja guta uistinu guta ali ne ponizuje ona gori ugodno i uništava sve ono što je potrebno uništiti kod te pročišćujućeg trpljenja dubljeg čišćenja sveta terezija Alvelska kategorizira to na dvije kušnje prvo su izvanske kušnje drugo su unutarnje kušnje što se tiče izranskih kušnji sveta terezija avelska ističe da su to gruba uvredljiva osuđujuća kritika drugih zatim to može biti pohvala od drugih osoba mogu biti loši savjeti nedostatak razumijevanja od strane neodlučnih i neiskusnih ispovjednika može biti odbacivanje od prijatelja te može biti trpljenje tjelesnih bolesti terezija sve ističe da s, e, mogu se doživljavati na mahove ili kroz nekakvo dulje razdoblje te mogu biti različitog intenziteta što ona napominje napominje da tjelesne bolesti predstavljaju najveće izvanske kušnje kada su u jakog intenziteta ali opet tu daje utjehu i kaže da bog nikad od vas neće tražiti više nego što vi možete, možete podnijeti primjeri uh, ajmo reći tih uh, tamnih noći kod svetaca imamo primjer svete terezije od djeteta isusa gdje ona opisuje tri tamne noći svoga duha i kaže da je prva se dogodila kada je čekala u, ujekov u pristanak za samostan i ona je trajala tri dana znači tu vidimo da je vremenski period vrlo kratak zatim sljedeća je bila tri godine kada je e, gledala e, svoga oca koji je imao duševnu bolest i tada je ona proživljavala skupa sa njime, znači ona je doživljala u sebi tu tamnu noć. Te treće je bila e, trpeća bol tuberkuloze koja je trajala godinu i po dana. E, premda ove izvenstvene kušnje mogu biti žestoke, e, unutarnje su još žešće, odnosno još su teže. Što uključujete te unutarnje kušnje? E, one uključuju trpljenja, koje proizlaze iz osjećaja da nas je Bog napustio ili da smo totalno skrenuli odnosno zastranili s puta. Tu dolazi suhoća u kombinaciji sa žalom napasti proizvodi takve paklenske i, e, pa paklensko i očajno stanje, napuštenosti i osjećaj beznadne osude. Najbolji primjer za to je job. Job, gdje je Džavo dobio dopuštenje da kuša dušu do stupnja na kojem ona misli da je odbačena i napuštena od Boga. U tom stupnju znači, čovjek ne vidi ni mrvicu iskre milosti Božje. U tom stupnju čovjek, čovjek je, čovjeku je samoća nepodnošljiva, ali isto tako, s druge strane, nepodnošljivo mu je društvo i druženje u društvu. Sve vrste molitava, izrečene na glas ili misaone, doživljavaju se kao prazne i beskorisne. Čak i da se osobi objasni da se radi o tamnoj noći duha i da se objasni kroz što sve ona prolazi, opet ne bi bilo velike pomoći. Zašto je to tako? Zato što ta kušnja dolazi od ozgora. I nikakve ovo zemaljske stvari ne mogu na nju utjecati. No, ipak postoji, postoji načini kako to izdržati i sveci govore tim načinima, a to su prvo i ostavno uzdati se u Božje milosrđe. Tu onda pravo vapimo za gospodinom, kažu da je dobro baviti se tije dijelima milosrđa i nekakvim izvenskim dijelima da nismo usredotočeni toliko na, na, na ovo duhovno. Sve Terezija Avilska još eh, napominje kako se u, u ovim, eh, u ovoj tamnoj noći duha, eh, pogotovo u ovim unutarnjim kušnjama, zna često dogoditi želja da se umre i da se sve ovo završi. No ona ističe kako u toj cijeloj tami koja nas obavija, koja je nad nama, ne smijemo biti fokusirani na tamu, nego na Isusa, na gospodina koji nas iz tame može izvući van. Kako ta kušnja prestaje? Ona prestaje jednom riječju Božjom, gdje duša izlazi ponižena, ali i opet strane, s druge strane sa velikom radošću, milinom, hvalom za i zahvalnošću i ona je spremna za, ulazak u tu sedmu postaju. sveti Ivan od križa za te kušnje još pojašnjava da ono što prolazimo nisu samo te kušnje, nisu samo trpljenja ili napasti, nego stvarno djelovanje Boga duboko u duši, u našoj duši. A Bog kada ulazi, On ulazi i uljeva čisto svjetlo i čistu ljubav u našu dušu. I normalno da u tom trenutku, kada čista ljubav, i čista, čisto svjetlo ulazi u našu dušu, a naša duša nije spremna na to, ona to osjeća kao, kao nešto bolno i nešto mučno. Primjeri, starozavjetni primjeri za tamnu noć duha su Job, definitivno. On je prototip tamne noći duha. Zatim imamo Jonu, imamo Jeremiju, imamo Josipa, Abrahama, imamo Davida, koji je napisao psalam 88. koji se smatra psalmom tamne noći. Čak u Novom Zavetu imamo Isusovo agoniju na križu, gdje on, što je dobro opisano u psalmu 22. govori, Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Znači, više ne govori oče moj, oče moj, nego Bože moj, Bože moj. Jer osjeća, to jest ne osjeća prisutnost Božju. Totalno je u toj tamnoj noći duha. No, vidimo što se dogodilo kasnije, kad je to proživio, uskrsno je treći dan. Što se želi postići tom tamnom noći? Što gospodin želi postići u nama? Želi postići to da dođemo do uništenja, do raspeća i do umiruća grijeha, odnosno strasti i požuda. Želi da svaka navizanost koja nije prema njemu i nije koja nije u njemu da se mora slomiti. Katarina Sijenska je išla toliko daleko da je pitala čak gospodina zašto, mora, zašto moramo prolaziti ovu kušnju. I gospodin joj odgovara, ne zato da bude uhvaćena i da izgubi bogatstvo milosti, nego to činim zato da joj pokažem svoju providnost, zato da se pouzdaje u mene, ne u sebe, da ustane iz nehaja i da se žurno utječe k meni, koji sam branitelj i blagi otac, koji se brinem za spasenje. Tako će biti ponizna i shvatit će svoju ništavost. I sjećat će se da je od mene primila opstojnost i svaku milost koja se opstojnosti dodaje jer ja sam život. Ukratko, to je čišćenje potrebno kako bi se produbila poniznost, kako bismo spoznali svoju potpunu ovisnost o Bogu. I na kraju, kada smo totalno ispražnjeni, moramo se i totalno napuniti, ali napuniti kako. Sveci kažu da kušnje, patnje, napasti, čišćenja nisu same sebi cilj, nego su one sredstvo za pozitivan ishod. Odnosno, onda nas pripremaju za sjedinjenje. Da shvatimo dužinu, širinu, visinu i dubinu nadspoznative ljubavi Kristove. Zaključio bih sa ivanovim riječima sv ivana od križa ono što on govori o tamnoj noći kako on gleda na tu tamnu noć kaže tamna noć premda potamnjuje duh čini to samo zato da ga rasvijetli s obzirom na sve stvari ako ga ponizuje i baca u bijedu to je samo zato da ga uzvisi osiromašuje ga ispraženje od svakoga naravnog posjeda i sklonosti, ali samo zato da bi se mogao na božanski način proširiti da uživa u svemu što je nebesko i zemaljsko s najvećom slobodom u svakoj stvari, i kako je svet Ivan Kriša ovdje sažao temu. jednom molitvom. Evo, ja bih završio i sa tom molitvom današnje predavanje, današnji nagovor. Sveti Ivan moli ovako. Ali ti, božanski živote, nikad ne ubijaš nego zato da oživiš, kao što nikad ne ranjavaš osim zato da istjeliš. Kad kažnjavaš, dodireš lagano i to je dosta da poništiš svijet. Ti si me ranila da me istjeliš i ubila si u meni ono što me držalo mrtvu bez božanskog života, u kojem sada osjećam da živim. O milosrtna ruko očeva, da, ovaj tvoj jedinorođeni sin je taj nježni dodir koji me dodirnu snagom svoga žara, te me rani. Amen.